Pozvan si da ispuniš najljepšu, najsvetiju, najuzvišeniju zadaću tvoga života. Pozvan si da braniš tvoju djedovinu, tvoju ženu, tvoje starce, roditelje i tvoju djecu. Pozvan si da braniš i obraniš prijestolje tvoga sjedoga vladara, tvoga dobroga cara, kralja. Pritisak na moždane bio je nesnosan. Udarac za udarcem pada čovjeku na tjemenjaču. Žrtvi ponestaje daha u plućima. Čitav mišić je dršće od nemoćne uzrujenosti. Čovjek bi htio ustati, ali ga je gvozdena šaka prikovala na jedno mjesto, te mu ne da ni da pravo diše, ni da se makne. Svi su molili, pa i oni koji su prije bili daleko od molitve. Dakako, malo je tko rekao, Bože, neka se vrši tvoja volja, pa makar ta volja bila da ja poginem. Molitva je glasila, Bože, daj da ja ostanem živ. U 1916. godinu ušlo se sa za Austro-Ugarsku, a time i Hrvatsku, otvorene dvije fronte. Jedna je bila prema Italiji, a druga prema Rusiji. I iako se činilo da je Srbija izbačena iz rata, ulaskom Italije u rat kod srpske vlade u izbjeglištu okupljaju se hrvatski političari, predstavnici nekadašnje politike novog kursa. To se već zapravo vidjelo za vrijeme aneksijske krize. Kada se očekivao rat zbog aneksije Bosne i Hercegovine 1908. i kada je austrijska vlast pokušala montiranim jednim političkim procesom po kratkom postupku likvidirati ili onemogućiti ključne političke ličnosti hrvatsko-srpske koalicije tada. To je razotkrio Fridjungov proces koji se nakon toga pokrenuo. Dakle, iskustva su imali već loša i zbog toga su svi otišli, dakle, vodeće političke ličnosti, prvenstveno Supilo i Trumbić i ostali ljudi oko njih. Njih su otišli u emigraciju prvo u Rim i onda u London. Trumbić je pak na vrijeme, kao i Meštrović, oni su na vrijeme uspjeli saznat da se spremaju hapšenja i srećom nisu bili u tom trenutku u Dalmaciji, tako da su uspjeli napustiti teritorij Austro-Ugarske monarhije, sudjelovati u osnivanju Jugoslavenskog odbora i uopće pokrenuti, dakle, inicijativu koja je u inozemstvu se zalagala za rješavanje južnoslavenskog pitanja na temelju zahtjeva naroda za samoodređenje. I formirali su Jugoslavenski odbor koji je trebao propagirati ideju ujedinjenja Južnih Slavena. Supilo je bio najmarkantnija i najistaknutija ličnost hrvatske politike. On je bio jedan od tvoraca hrvatsko-srpske koalicije, iako nije bio Jugoslaven. Htio je sa Srbima političku suradnju i ako bi došlo do ujedinjenja sa Srbijom, ujedinjenje na konfederativnoj bazi. On je bio za konfederaciju i onda kada bi Hrvati i Srbi bili jedan etnički narod. Bio je za konfederaciju radi toga jer su Srbi i Hrvati različiti po historijskim tradicijama, javnom pravu, po političkoj konstituciji i po kulturi i civilizaciji. Tijekom Prvog svjetskog rata u Zagrebu zasjeda Hrvatski sabor. Hrvatski sabor je legitimni predstavnik hrvatskog naroda. To je onaj sabor iz 1913. Sukladno tome, okupljanje emigranata i Jugoslavenski odbor nije nevažno. Zašto? Jer ako u Jugoslavenskom odboru imate jednog Frana Supila i koji u tom diplomatskom, svi njegovi diplomatski čini čovjeka koji je nekoliko godina prije bio zastupnik u zajedničkog Ugarsko-Hrvatskog sabora u Budimpešti, itekako mogu odjeknuti u međunarodnoj javnosti i imati utjecaja na političke čimbenike u Europi i u svijetu, to je trebalo spriječiti. Tako da u arhivskoj građi vi jednostavno vidite da je Jugoslavenski odbor pod strogom kontrolom. S druge strane, Nikola Pašić kao predsjednik srpske vlade nije bio nesklon stvaranju Jugoslavenskog odbora jer je smatrao da će Jugoslavenski odbor biti produžena ruka srpske politike.
dakle po realizaciji prvo Velika Srbija, dakle taj mali plan, a ako može onda i više, onda i Jugoslavija, ako može mimo toga i više. Dakle, nije bio u suprotnosti, ali je Velika Srbija uvijek imala prvenstvo nad stvaranjem države Južnih Slavena, definitivno. Sam Supilo nije dočekao raspad Prvog svjetskog rata. Umro je u Londonu. Svejedno, njegove dvojbe su po pitanju srpskih ciljeva ostavile trajnu sumnju kod članova odbora. Supilo na kraju neće drugo nego što i Trumbić i mi svi. Samo što je drugi temperament i usao je drugu taktiku, onako odvažnu i samovoljnu. Ono što Trumbić misli da ima vremena da se uredi, a za prvi mah da bi trebalo da svi dođemo pod isti krov. Supilo misli da bi trebalo da se to unaprijed raščisti, da bi se tako sigurnije postigla zajednica. Dodatna otegotna okolnost za članove Jugoslavenskog odbora bio je izbjeglički život u metropolama Europe. Živjeli su vrlo skromno. Upravo Srbija je financirala Jugoslavenski odbor, ali ne sve članove Jugoslavenskog odbora. Neki su bili vrlo asketski, živjeli upravo da ne dođu, Supilo na primjer, da ne dođu u financijsku zavisnost. Tako da je Jugoslavenski odbor kroz rat se sve više udaljavao od srpske vlade. No u tom trenutku hrvatski političari u inozemstvu, okupljeni u Jugoslavenski odbor, nisu imali gotovo nikakav utjecaj na zbivanja u domovini. I dalje, kao i uvijek, Sabor je bio vrhovno političko tijelo Hrvatske. Kada Italija ulazi u rat na strani Antante, tada se saziva Hrvatski sabor, tada se u Hrvatskom saboru izražava protest zbog napada na hrvatski i slovenski etnički prostor. Promišljajući o talijanskoj bojišnici, Hrvate nije baš trebalo puno motivirati. Prilično je upitno da li su vojnici znali za postanje londonskih ugovora i za obećanja koja su dana Italiji. Ali vrlo vjerojatno su nekako podsvjesno znali, jer talijanska presizanja za Dalmaciju nisu ništa novo. Ona jednostavno su se samo nastavila na već ranija posizanja. Tako da upravo na talijanskom ratištu, gdje su ratovali i hrvatski vojnici, ali posebice bosansko-hercegovačke postrojbe, koje su tada bile u sastavu austrijskog dijela monarhije, su izuzetno žestoko branile to područje. U prvoj polovini 1916. godine Austro-Ugarska je pokrenula južno-tirolsku ofenzivu kojom je zaprijetila probojem iz Južnog Tirola u Venetsku nizinu i posljedično odsjecanjem talijanskih snaga na Soči. U sklopu tih aktivnosti 96. Karlovačka pješačka pukovnija vodi krvave borbe 21. svibnja na Markaju, hrbtu visoravni Sete Komuni, a idućeg dana 22. svibnja prodire na hrbat Kostesin i tako prisiljava Talijane na uzmak. Time je otvoren put prema Sjagu, glavnom cilju borbi na području Sete Komuni. Treba napomenuti da se 7. lipnja u ovim borbama istaknula i druga BH pukovnija iz Banja Luke prilikom zauzeća vrhunca Monte Melete kod Asijaga, koji je osvojen uz velike žrtve. U 6. sočanskoj ofenzivi Talijani zauzimaju Goricu. Ispod druma kojim marširamo vide se goričke izbjeglice po ledini. Žene s djecom i djevojke trče nam u susret. Penju se uz put i dočekuju nas klečeći na koljenima i s krikom na usnama. Bosanci, vratite nam našu Goricu. Bosanci dolaze. Bosanci će nam vratiti dom. Ovo nam razdire dušu. Ulazimo u borbe 7., 8. i 9. sočanske bitke, koje se nižu jedna za drugom. Jedini problem u Dalmaciji, Istri i dijelu slovenskih zemalja upravo su talijanske pretenzije i one će uvjetovati barem na talijanskom ratištu borbu za nacionalni interes. Jedino ona tu na neki način došla do izražaja. Hrvati se međutim nisu borili samo u Italiji.
Istočni front je možda po broju sudionika najvažniji za Hrvate zbog toga jer je najveći broj vojnika, osobito iz ove središnje Hrvatske, znači Slavonija, Hrvatska u onim granicama Trojedne kraljevine, sudjelovao u borbama na tom frontu. Na pravoslavni su Uskrs Rusi obustavili vatru, a i mi. Prije podne izašla su petorica Rusa s bijelom zastavom iz rova i prešli su k nama. Ljubezno smo ih primili jer su nam došli čestitati Uskrs, a donijeli su nam uskršnje darove, mliječni kruh, kolač, sir i votku i umolili nas da im uzvratimo posjet i da dođemo u što većem broju. Poslije podne otišli su naši vojnici od svake kompanije petorica s dozvolom starješina sa nekojim mlađim oficirima k Rusima. Tamo su sjedili, pjevali, pili i plesali uz balalajku i votku. No, daleko od toga da je situacija bila prijateljska. Zbog ruskog Brusilovljeva proboja kod Lucka i Okna, Austro-Ugarska je 16. lipnja zaustavila sve ofenzivne operacije, te je morala izvući interventne snage za istočno bojište. Glavna operacija u 1916. godini bila je poznata Brusilovljeva ofenziva, čiji je glavni cilj bio rasterećenje talijanskog bojišta. I u tom smislu je jedan od najvećih zagovornika toga rata, general Brusilov, i najbolje i najjače organizirao ruske snage, ruske armije upravo prema liniji koju je pokrivao teritorija Austro-Ugarske, odnosno Galicije i Bukovine. Uz izuzetno složeno manevriranje, maskiranje, jednostavno je zavarao austro-ugarske zapovjednike o svojim namjerama. Oni su znali da se nešto dešava, međutim nisu mogli shvatiti koji je glavni cilj. Brusilov je odlučio da austro-ugarske snage napadne na dva pravca. Jedan je pravac kod grada Lucka i udarom na 8. austro-ugarsku armiju uspio je u vrlo kratkom roku sa relativno malim snagama stvoriti pomutnju, što je jednostavno primoralo Austrijance da se povuku cirka 70 km po dubini svoga prostora. Brusilov je planirao da glavni udar nanese njegova 8. armija smjerom Olika-Luck i to napadom na položaje 4. Kauntka armije. U njezinu je sastavu 79. pukovnja iz Otočca, koja će u ovim borbama biti doslovce izbačena iz stroja, pretrpjevši ukupne gubitke od 4160 ljudi. Pomoćni napad kod Okne na jugu bojišnice bio je usmjeren na položaje 7. Kauntka armije, u čijem je sastavu većina hrvatskih pukovnija iz 36. pješačke i 42. domobranske divizije. Tu će se zateći 16. Bjelovarska, veći dio 53. Zagrebačka, 78. Osječka pješačka pukovnija i cjelokupno domobranstvo. Treba napomenuti da je 42. domobranska, poznatija kao Vražija divizija, iskazala veliku hrabrost i požrtvovnost u ovim borbama. Hrvatske postrojbe su dobile dionicu osiguranja područja onog dijela istočne Galicije koji se sjevernim dijelom naslanja na Bukovinu i cijelu Bukovinu. I zato i jeste vrlo interesantno u globalnom smislu u analizi Prvog svjetskog rata promatrati funkcioniranje osposobljenosti i sposobnosti hrvatskih postrojbi u okviru 13. korpusa i zajedno sa drugim korpusima drugih vojski Austro-Ugarske, drugih naroda, koju je ulogu imala tu doktrina hrvatskih vojnih eksperata, odnosno stožera hrvatske vojske u okviru 13. korpusa. Sa divljenjem prema hrabrom neprijatelju gledali smo Ruse, u kakvom su uzornom redu nastupali. Ali nas je ipak zabrinula masa koja se kretala prema nama. U živoj smo slici gledali toliko puta spominjani ruski valjak, koji nas je trebao zgnječiti. Ne znam kome sam se više divio, da li svojim sjajnim Bosancima, da li uzornom i hrabrom napadu Rusa. Grozna borba vodila se u šančevima sve po noći. Ne poznaš ko je Rus ako tvoj. Samo prvoga do sebe kolji, jer nećeš li ti njega, on će sigurno tebe.
Od 300 momaka naše kompanije bilo ih je po prilici 10%, koji su bili kadri napraviti svašta na svijetu. Nije dobro prošao ni jedan neprijateljski vojnik, ni domaći građanin koji se na ratnom području s njima sastao. Od prijašnjih borbi ležalo je pred našim rovovima toliko lešina da se uslijed sparine mjeseca kolovoza širio nepodnošljivo zagušljiv smrad, pa su nam vojnici očajavali. Mnogi su se i onesvijestili i morali smo ih preko dana prebaciti u drugu liniju. Zadah se širio na sve strane, a u pravcu vjetra osjetio se na kilometre daleko. Osjećao sam taj smrad još u domovini i u Budimpešti, no ne više u nosu, nego u grlu. Uspjeli su probiti dobrim dijelom upravo ove položaje hrvatskih trupa i pritom mnogi od njih zarobiti. Međutim, zaustavljeni su nakon 100 km napredovanja. 7. zamorska brigada sibirskih strelaca pohvatala nas je kao piliće, a mi se nismo mnogo ni odupirali. Naše su uši bučale, kao da smo svaki primili bar po 50 šamara. Ja sam već sa većinom svojih vojnika, preskočivši nekog Rusa, kojemu je prsnuo mozak po mekanoj travi, trčao preko ruskog fronta prema Dnjestru. U našoj pozadini bio lom i sve je izgubilo glavu. U brzom begu spazih stožernog narednika Debelju kako zdvojno trga sa prsiju 5 austrijskih ordena i trpa ih u džep, sasvim razumno. Naš je bataljon dobio nalog da napadne ruske položaje na suprotnoj uzvisini. Pištoljem je komandant dao znak za napad. Naprijed! I mi smo jurnuli, do naših žičanih zapreka, jer dalje nismo mogli. Rusi otvoriše na nas paklenu vatru iz pušaka, strojnica i topova. Dok su mrtvi oko nas padali, pobjego smo ranjeni i svi drugi natrag u naš položaj. Na ponovljenu zapovjed da moramo naprijed, nešto vojnika skočilo iz jarka, ali začas i ovi dotrčaše natrag. Čutne li glave u kojoj se porodila misao za napad i to u po bijela dana i s bodljikavom žicom 10 koraka ispred nas. Danas je glava slala kao jajnce u klaonicu. Austrijski i mađarski povjesničari su Brusilovljev uspjeh 1916. tumačili lošom borbenom spremom slavenskih, kako su oni govorili, postrojba. Međutim, ako se pogleda statistika, Pflanzer Baltinova vojska, dakle u kojoj su većinu, dobar dio jel činili Hrvati i Srbi, imala je razmjerno najmanji postotak zarobljenih vojnika, dakle tijekom te Brusilovljeve ofenzive. Bez obzira na strašno velike gubitke koje će podnijeti hrvatska vojska na tijekom 3,5-godišnjeg ratovanja na istočnom frontu, moje uvjerenje da je hrvatska vojska strateški u vrhu izvršenja zadatka, kako se to vojno kaže. U strateškom smislu, Brusilovljeva ofenziva uspješno je rasteretila talijansko bojište, iako je na samoj ruskoj fronti to bio samo privremeni uspjeh. Važno je napomenuti da su sa Soče došle 48. sarajevska divizija, znači Bosanci, i da je ta snaga uspjela zajedno sa ostalima zaustaviti prodor, stvoriti uvjete za protuudar i naknadnim protuudarom faktički povratiti najveći dio osvojenog prostora. Pasti u zarobljeništvo, predati se, nosilo je veliki rizik, u stvari za obje strane, jer razmjerno malo predaja se događalo uz nekakvo pregovaranje unaprijed, uglavnom se radilo o trenutku jel kada je napadač ili onaj koji se brani treba odlučiti hoće li je li ta ponuda na predaju iskrena ili neprijatelja treba ipak za svaki slučaj ubiti jel u nastavku borbe. Nisu svi zarobljenici automatski slani u Sibir, nego su mnogi ostali u ovom europskom dijelu Rusije, ali da budu dovoljno daleko od fronta da ne mogu pomišljati na nekakav bijeg, otpor ili tome slično. Ipak treba reći da su, što se tiče pada u rusko zarobljeništvo, hrvatski ratni zarobljenici ipak bili povoljnije tretirani, znači u sastavu jedne slavenske skupine.
Ruski narod, ruski seljak u većini je svojoj tako dobar da mu nema premca. I moja bi se majka bez dvojbe u Vinkovcima približila ranjenom Rusu, darovala bi ga, a uz to plakala, jer bi jezinom sinu može to isto dogoditi. Seljakinje nude zaprašenim, umornim pješacima vodu, mlijeko, hljeb. Neke plaću, valjda imaju koga svoga u zarobljeništvu. Odbijaju novac, darivaju sve, Hrista radi. Netko se u koloni lecnu primiti milostinju, buni se protiv toga odgoj, nesvjesnost stvarnosti položaja, ponajviše nacijepljen pojam oficirske časti. Kasnije će glad i žeđa razbiti oklope gordosti, a prvo noćenje pod vedrim nebom, u krdu na travi, amalgamirat će šarže i temperamente, pretvoriti konačno u ljude u koloni. Kolona je velika škola ljudskosti. Među tim zarobljenicima jača propaganda ne samo Jugoslavenskog odbora, nego i Srbije. Naime, oni hoće oformiti Jugoslavensku legiju. Naravno, i među ovima koji su prihvatili stupanje u te dobrovoljačke postrojbe, motivacija nije bila uvijek ista. Neki su stvarno zdušno prihvatili jugoslavensku ideju, nekima je to vjerojatno bio način da se izvuku iz prilično tegobnog života u zarobljeništvu. Franjo Josip je umro. Zakletva ne vredi. Mi se zaklinjemo vladaru naše krvi, našem narodu i tako dalje. Iznosili su još ove razloge. Žena, deca, mogućnost pobjede Austro-Ugarske i tako dalje. Nekoji su bili posve iskreni, izjavivši da su bili sretni što su sačuvali glavu, pa nemaju ni najmanje više volje da idu opet na front. Većina ih je pak zazirala od Srba, jer su im glave bile napunjene frankovačkim predodžbama o surovosti i divljaštvu Srbijanaca. Među tim dobrovoljcima je bilo velikih problema u vrijeme kada su pokušavani prisilno biti obučeni u srpske uniforme i pod srpskim znakovima. Naime, tad je došlo do jedne vrlo brutalno ugušene pobune u Odesi u kojima su deseci Hrvata stradali upravo zbog tog svog nepristajanja da se bore na strani Antante pod srpskim znakovima. Austro-Ugarske snage tijekom 3 mjeseca ratovanja izgubili su preko 600 tisuća vojnika i ogromne količine naoružanja, prvenstveno topništva. Tako da se može smatrati da je ova operacija duboko promijenila stanje u odnosu snaga na istoku. Međutim, zbog lošeg stanja u ruskoj vojsci, ali i lošeg stanja kod austrougarske vojske, stanje se privremeno smiruje. Ne dolaze do nekih značajnijih operacija kojima bi se promijenila crta bojišnice, odnosno i politički odnosi na tom dijelu. U modernoj bici vidokrug pojedinca minimalan, obično ne premašuje radijus od nekoliko desetaka metara. No bio vidokrug manji ili veći, pojedinac nikad ne razumije zbivanja. U prvim je linijama svatko zaokupljen sam sa sobom, sa svojim udesom. Tu tek čovjek, ukoliko ima majtanak sloj istinske kulture, počinje osjećati vrijednost čovjeka, života i suludost rata. Vojnici su odlazili uz parolu za kralja i domovinu. Pritom je bitno istaknuti da apsolutno i suveren je bio Franjo Josip I. Tu je on imao neprikosnovenu ulogu što se tiče podanika monarhije. On oduvijek bio kralj za Hrvatsku, kralj za austrijski dio, car. Franjo Josip je bio vladar koji je vrlo dugo vladao. I zbog toga što je tako dugo vladao, jednostavno država se identificirala sa njim. Ljudi su ga smatrali doslovce ne ocem, nego djedom domovine i smatralo se da on zapravo nije krivac za rat i Austro-Ugarska, nego da su poslužili kao oružje samoj Njemačkoj koje je bilo u interesu da uđe u rat.
je stari car preminuo 21. studenog 1916. On je uistinu bio odžalovan od svih svojih podanika. Uistinu, smrt Franje Josipa I je kraj jedne epohe, jer on je bio vladar staroga kova, a novi vladar kad je došao jednostavno više nije imao vremena provesti reforme koje bi u osnovi osnažile monarhiju. 1916. je bila veoma teška i razočaravajuća ratna godina za sve sudionike. Francuska, Britanija i Njemačka pamte zbog velikih bitaka na zapadnom bojištu, poput onih kod Verdena i na rijeci Somi. Gotovo je neprimjećeno prošlo da je produljenje rata na istoku za Rusiju bilo kobno. Proširila se glasina kako ruski car pokušava sklopiti mir s Njemcima. A ako Rusija završi rat kao gubitnička strana, onda mora plaćati još i ratne odštete. To su enormne sume. I zbog toga je došlo do prve februarske revolucije u trenutku kad je izgledalo da će carska vlast pristati na separatni mir sa Njemačkom. Zbivanja u Rusiji tada su zapravo udarne vijesti već kroz 1917. pa onda još i više kroz 1918. u vrijeme kad revolucija već traje. Istodobno car je bio prisiljen abdicirati, a nova republikanska vlada Kerenskoga ne izlazi iz rata. Kreće u taj blic rat, posljednji ruski pokušaj ostvarivanja cilja Ruske imperije, znači ponovnog osvajanja Galicije i Bukovine. On uspijeva u prvih, kao što je poznato, u prvih par tjedana i u tom kontekstu i Hrvati koji se nalaze ponovo u Bukovini i na tim prostorima oko rijeke Dnjestra, uspijeva ih svih potisnuti nazad. A opće raspoloženje je protiv rata zbog toga što je ruski vojnici su umirali i pogibali ko pljeva. I nikoga za to nije jednostavno brinulo. Zbog toga što je to bila snaga ruske vojske da se uvijek može nadomještati one koji su poginuli. Njemačka zajedno sa Austrijom ponovo, jer bez Njemačke cijelo vrijeme Austro-Ugarska ne bi izdržala jednim naglom kontraofanzivom, konačno potiskuje rusku vojsku. Krvavi sukobi na bojištu odrazili su se na raspoloženje u pozadini. Karlo je dopustio da se donekle obnove političke aktivnosti u zemlji. S obnovom parlamentarnog života njemačkog dijela carevina pojavio se dokument poznat pod nazivom Svibanjska deklaracija, koji je nagovijestio želju za neizbježnim preustrojem države. S obnovom rada carevinskog vijeća dolazi do i okupljanja pojedinih nacionalnih skupina u austrijskom dijelu monarhije, uključujući i onih iz Dalmacije i Istre koji su uključeni u Jugoslavenski klub, jedan od klubova u carinskom vijeću, koji onda donose u svibnju tu poznatu deklaraciju. Ona sad govori o primjeni prirodnog prava i o stvaranju ipak jedne posebne državne cjeline, države Srba, Hrvata i Slovenaca, što je onda ipak postavljalo i pitanje što bi bila ta tvorina, kakav bi bio njen stvarni pravni odnos sa samom dinastijom. Svibanjska deklaracija koja je nastala 30. svibnja 1917. je na neki način bila reakcija na ono što se zbivalo u okolini i svojim sadržajem zapravo tražila uspostavljanje trijalizma, treće južnoslavenske jedinice. Na, i to je zanimljivo, podlozi dvaju načela narodnog, takozvanog narodnog načela, odnosno načela narodnog samopredjeljenja, i legitimističkog načela, načela hrvatskog državnog prava. U dvojnoj monarhiji su se tako uslijed dugotrajnog rata pojavili zahtjevi za promjenama. Istodobno u Rusiji je nastao pravi lom. Formirat će se nova vlada koja će opet tražiti brzi mir. U tom trenutku se ruši ta privremena vlada i to je ruši Lenin, koji je imao istančani osjećaj za pravi trenutak. Dakle, u trenutak kad privremena vlada daje ostavku, dakle, ruši tu vladu i proglašava diktaturu proletarijata.
Dakle, i to je ta oktobarska revolucija. Ruši vladu koja je već na odlasku, odnosno koja je nema. Dolaskom boljševika, Rusija de facto izlazi iz rata. Na pregovorima u Brest-Litovsku usuglašeni su između centralnih sila i boljševika te odredbe prema kojima je, znači, Rusija evakuirala velik prostor koji je prije toga držala na svojim zapadnim granicama, gotovo cijelu Ukrajinu, dijelove pribaltičke, odnosno baltičke zemlje koje su tamo u kasnijim godinama osnovane, Bjelorusiju, čak i velike dijelove Poljske koje su držali prije rata. U 17. godine Austro-Ugarska konačno dolazi na svoje granice, dakle i Ternopilj ulazi u taj sastav Podolje, koje je ostalo 16. godini van oslobođenog teritorija, i ako bi rekli, sve zemlje su priključene matici Austro-Ugarskoj, koje su uz ogromne žrtve s jedne i s druge strane. Jesam li se htio boriti u svjetskom ratu? Jesam. Bio sam si svjestan pogibelji koja bi nastala za hrvatski narod ako bi carizam pobjedio. Protiv Engleza i Francuza ne bi se bio borio kada oni ne bi bili saveznici ruskog carizma. Jedna od najdramatičnijih dijelova te ratne povijesti, dijelova koji su ostali potpuno po strani u proteklih 100 godina, su pokopi mjesta gdje su sahranjeni vojnici, u ovom slučaju kad govorimo o Hrvatskoj, hrvatski vojnici na tom istočnom bojištu. Procjenjuje se da je od sva tri bojišta, srpskoga, ruskoga i talijanskoga, neusporedivo najveći postotak poginulih na istočnom. Upravo su na tom bojištu vojna grobišta najslabije poznata. Moja je prosudba prema onome što sam do sada mogao izanalizirati da, nažalost, ne manje od 50.000, a možda više je sahranjeno Hrvata na prostoru Galicije i Bukovine i nešto u Zakarpatju. Prema onim autobiografima koji su iskusili oba bojišta, lakše je bilo na ruskom bojištu. Bilo je manje borbi, učinak artiljerije, bilo je manje artiljerije, topništva, bila je meka zemlja, njegov učinak je bio slabiji, uglavnom su i klimatski uvjeti bili nešto povoljniji. Dakle, oni koji su 1916. iskusili rusko bojište i onda kasnije bili prebačeni na talijansko, davali su prednost, jel, po ugodnosti za vojnika ruskom bojištu. A talijansko bojište pokazalo se za Hrvate najvažnijim. Riječ je bila o nizu talijanskih ofenziva. U početku je postojala u Austro-Ugarskoj ideja da je nebranjiva ta granica, da će Talijani zbog svoje premoći, jer su svježiji, jer su i brojniji, gotovo duplo jači brojčano nego Austro-Ugarska vojska u tom kraju, da će bolje biti evakuirati sve te ugrožene krajeve i napraviti neku stabilniju obrambenu crtu daleko na zapadu, gotovo do Ljubljane. Tu se istaknuo po prvi puta i Borojević, koji je odbacio takve planove i koji je odlučio boriti se, odnosno braniti gotovo na samoj granici, što je onda uvjetovalo te teške borbe koje su vođene sve do gotovo kraja 1917. na Soči. Na samoj rijeci Soči su hrvatske postrojbe bile glavni nositelj obrane. Bez obzira na žrtve koje su pretrpjele, one su tu bojišnicu obranile. Ovdje će se boriti 15. Sarajevski, 16. Dalmatinski korpus. Dakle, Dalmatinci, Bosanci i Hercegovci, ali i Karlovčani iz 96. i Ličani iz 79. pješačke pukovnije. Ne smijemo zaboraviti ni 4. bojnu 53. zagrebačke pukovnije. Te snage bile su pretežno u sastavu 5. armije, kojom je zapovjedao proslavljeni Hrvat, general, a poslije feldmaršal Svetozar Plemeniti Borojević od Bojne. Te su borbe bile
prilično teške, ne samo zbog terena, nego isto tako i zbog tvrdoglavosti talijanskih zapovjednika koji su dosta često i dosta bezglavo zapravo slali svoju vojsku u napade, gotovo u nekakvim periodičkim razmacima, da, svakih nekoliko mjeseci ili čak svakih nekoliko tjedana. Pritom su imali vrlo velike gubitke. Upornost Talijana kojim su napadali pokolepala je među nama loš sud o njenoj hrabrosti. Najmanji uspjeh za njih je dovoljan da im povrati moral i da sami sebe proglase za najspremnije zavojevače i najbolje ratnike. U takvim se slučajevima ogorčeni juriši nižu jedan za drugim. Na gomile palih boraca dolaze drugi, svježi, zadojeni vatrenim govorima pred borbu. Kao po nekom pravilu, u ovakve borbe bacali su uvijek bosanske satnije. Ako ih nije bilo u blizini, one su dovlačene svim mogućim transportnim sredstvima da svojom inat borbom ohlade oduševljenog napadača. Što ljudi nazivaju junaštvom, to većinom nije ništa drugo nego strah. Vidi čovjek da na njega jurišaju i on od straha lupa oko sebe sprijeda i straga, lijevo i desno, samo da nitko ne dođe k njemu. Jer tko bi dopustio da mu se u jurišu približi napadač, taj bi mogao reći zbogom svijete. Zato za vrijeme juriša nema predavanja. Talijani su pokušali 11 puta nadvladati austro-ugarsku vojsku na tom terenu i pritom su imali vrlo malog uspjeha. Oni su uspijevali odgristi svaki puta po nekakav manji komadić terena i doći u biti samo do Soče i na nekim mjestima preći tu rijeku, ali vrlo, vrlo plitko. I Buroviću treba stvarno skinuti kapu, jer je on bio u odnosu na Mackenzena, koji je bio vrhunski stručnjak za napadne operacije, on je bio vrlo važna osoba za obrambene operacije. To će njegovo iskustvo posebno doći na obrani na rijeci Soči, gdje će u 11 bitaka zaustaviti Talijane. Uspio je to jednom fenomenalnom taktikom sa manjim snagama parirati naletima ešalona, valova pješaštva talijanskim snagama. I zato je bio jedan od rijetkih hrvatskih generala koji je postigao najveća priznanja u Austro-Ugarskoj. Psihološki najteži oblik borbe nije bio toliko nekakav izravna borba, juriš, borba prsa u prsa, već biti pasivan i negdje u nekom zakloništu, dubljem ili plitkom rovu, kaverni, trpiti granatiranje teškim topovima koje je često znalo trajati i najviše dana. Dakle, borcima je najteže bilo bez mogućnosti da se odupru, jedino čekajući i pušeći cigarete dok imaju duhana, izdržati granatiranje. Ljudi su živo raspravljali. Na licu im se zrcalila posebna uzbuđenost u kojoj bijaše gotovo više radosti i udivljenja nego straha. Stariji borci koji su sudjelovali u više bitaka bijahu na oko mirni i samo bi katkada progovorili po koju jetku riječ. Oni pak, koji se nađoše po prvi put u ovakvom vrzinom kolu, trzali su se pri svakom jačem hicu koji bi pao na ulaz. Kad je vani tutanj postajao žešći, bivalo je i pušenje u kaverni strastvenije. Kada je ušao ranjeni štakor, ljudi su gledali u njegovu krvavu njušku, krvave noge i krvav ostatak repa. I nitko ga nije dirao. Stravična ukočenost vladala je u kaverni. Dobio sam i poštu koja je već toliko dana izostala. Sada su nam dali sve na jedan put. Od kuće su mi javljali da je otac umra. Neka mi moj dobri otac oprosti što sam s lakoćom prešao preko toga, pošto sam i ja te noći bio kandidat smrti. Spoljni događaji nisu više uticali na moja otupljela osjećanja. Nakon svih ovih krvih 11 bitaka i osvajanja Svete Gore i Kuka, Austro-Ugarska je vojska došla u jedan dosta nezavidan položaj.
Smatrali su da je na tom području više nemoguće organizirati obranu i da bi vjerojatno došlo do proboja talijanskih snaga. On je promatrao s užasom kako su se između paklenog trokuta i talijanskog postava i ujedno po samom paklenom trokutu, jedno 100 do 150 koraka daleko od njega, između mrtvaca poput pogaženih crva previjali ostavljeni talijanski ranjenici. Neki su vapili glasno, ajuto, ajuto, pomoć, pomoć. Ali im pomoći nije bilo, jer je na svakoga tko bi se usudio poći k njima vrebalo mnoštvo smrtonosnih cijevi s jedne i s druge strane. Do preokreta je došlo u jesen 1917. godine, kada je na tom bojištu kao ispomoć poslano nekoliko njemačkih divizija koje su prije toga i same sudjelovale u borbama na drugim frontovima. Oni su prebačeni u jesen 1917. Znači u vrijeme kad je već bilo jasno da će na istoku centralne sile prevladati, pobijediti. I tamo su primijenili na Soči jednu za ovo područje novu taktiku. Naime, nisu više izravno jurišali ne mareći za gubitke, nego su jednostavno zaobilazili ove najčvršće protivničke položaje, opkoljavali ih i na taj način ulazili u pozadinu i onda čekali pomoć glavnine snaga. Zahvaljujući tome, uspjeli su u nekoliko dana probiti talijanske položaje. Kod 12. sočanske bitke, koja je dovela do konačnog odbijanja Talijana sa rijeke Soče i izbijanja rijeku Pijave, tu su se iskazale naše hrvatske postrojbe na sjevernom dijelu bojišnice, to je kod Tolmina, osobito naše bosansko-hercegovačke pukovnije, 53. Zaribačka, dijelovi dalmatinskih snaga. I one su u fantastičnim operacijama uspjele forsirati jedan izuzetno složen teren, to je brdsko-planinsko područje, i presjeći Talijane i izbiti na rijeku Tilment, preći je, organizirati mostobrane i izbiti na rijeku Pijave. Bilo je već kasno kada je naša mala skupina ušla u selo. Stanovnici su uzrojano trčali ulicama i stajali pred kućama čekajući neprijatelja. Sada sam tek primijetio da su nas u zabludi zbog tame držali za zaostale italijanske vojnike. Ne bojte se, mi smo Austrijaki, odgovorim što sam mogao Pitomije. Santa Maria, čuli su se zaplašeni poklici. Neki se počeše na glas krstiti i Bogu moliti. Čuo se prigušen plač. Znao sam da svaka vojska, makako dobra bila, nosi zlo i pokoru u selo u koje navrati, pa pokušam ih umiriti. Pa niste valjda vi Bosanci? Na to se svi razbježali. U jednoj velikoj operaciji, ne samo da su preokrenuti oni uspjesi koje je talijanska vojska ostvarila u prethodnih 11 ofenziva, nego je toliko uzdrmana Italija da je gotovo izbačena iz rata i onda su morale zapadne saveznice, Velika Britanija, Francuska, slati svoje trupe da bi stabilizirale tu bojišnicu, da bi ih zadržali u ratu. Po planinskim stazama susretali smo neprestano grupe razbijenih postrojbi. Svi su bili pijani i prilazili su nam pjevajući pjesme u kojima su izvrgavali ruglu svoje vojne starješine, a nama dovikivali: idite do Rima, nema vas više tko zaustaviti. Rasulo italijanske vojske pružilo je tako bijednu sliku da nam se zgadilo i nismo mogli vjerovati ono što gledamo. 1917. godina moglo izgledati kao da centralne sile napokon mogu riješiti rat. Ipak, zamor zaračenih strana nije nudio optimizam nikomu. Ulazak Sjedinjenih Američkih Država u rat, iako te godine samo simboličan, sve je promijenio. Thank you.
mržnja za domom i za bilo kakvim svršetkom rata bila je prevelika i nije dopustila da se razvije bilo koje drugo osjećanje. Mnogo se govorilo kako bi trebalo učiniti revoluciju, te Hrvatsku proglasiti samostalnom državom. Godina 1918. U zadnjoj epizodi serijala Hrvatska u Prvom svjetskom ratu. Iduće srijede na Prvom.